Moje djetinjstvo je bilo izuzetno teško. Jedna neimaština, uistinu dobra primjedba ili nedaće su mene odgajale u jednom pozitivnom smislu. 56. godine ja odu u vojsku, kad sam trebao najviše da se razvijam ko nogometaš, odu ja u Čačak. Alele, profesor, nijedan jezik ne znaš, a ti, profesor, ti si metlar. 6 mjeseci sam evo. Ovo je moj najmiliji stadion i ovo je moja najmilija uspomena. Jer tu sam uspio realizirati sve moje dječačke snove. Kad analiziram sve, pa se pitam pa koja mi je utakmica najvažnija bila. Tu smo pobjedili Crvenu zvijezdu 3-0 i to je bio nagovještaj da se sa Dinamom mora računati kao jednim od kandidata za prvo mjesto. Čiri je rečeno sve, on je jednostavno jedan fenomen. Čini se da je nešto totalno nemoguće, on to učini tako lagano mogućim da je to jedan apsolutni fenomen. Čovjek kojeg sam i volio i mrzio i opet volio. Ja kad vidim igrača pred važnu utakmicu da nema boju moje kože, on ne igra. Zašto? Pa nisi bljed! Pa on kaže uvijek prije utakmice, sin, ako pobjedimo, možemo raditi šta hoćemo. A ako se izgubi, jadna je majka. On je ovako se odnosio prema nama više očinski, prijateljski i kao raja, kako vi kažete, u Bosni. A on koji stopar. Gospodo novinari, ja bi vam sad sve rekao, ali naš inokosni organ mi je stao na nogu i ja ne smijem govoriti više. Evo to je. To je 3 sata u noći, 1000 ljudi te dočeka sa bijelim šalovima. I ja prvi dojam kažem, pa vidi, ovi nisu tako siromašni kad imaju sve za šalove. Oni plahte izrezali i napravili bijele šalove. Čudesno. Čuješ, ja sam znao da imam na raspolaganju najveće igrače svijeta. I to su oni dokazali. Sjećam se za reprezentaciju sa Bosnom i Hercegovinom. Sreća, pobjedili smo 3-0, 3-2, jer bi inače ja morao vjerovatno napustiti svoju funkciju izbornika da smo, ne daj Bog, to izgubili. Čovjek kojega može staviti u neugodnu situaciju i za 3 sekunde preokrene situaciju, svi okolo se smiju i sve prođe bez ikakvih problema. I vrijeme je da polako se spremam na odlazak. Ja se smijem, ali vrlo često se uhvatim da i plačem, znaš, žao mi samog sebe. Ali to je život. To je život. Ne smijem uopće pomisliti da imam tolike godine.